Dragi gledatelji, evo informacije koje samo ovlaš možete vidjeti na glavnostrujaškim medijima u Hrvatskoj i to oskudno ih možete čuti kao puke informacije, ali ne i kroz analize događaja. Predsjednik vlade Plenković je prekjučer na Bledskom strateškom forumu rekao da je Srbija na rubu građanskog rata, a da je BiH pod stalnom prijetnjom secesionizma. Sad, kad to kaže hrvatski premijer za Srbiju, onda se zna da će doći promptna reakcija iz Beograda. Nije reagirao Vučić, on ima strateški puno važnijeg posla. Pripremao se za susret s Putinom u Pekingu i taj se susret jučer ostvario, o tome ću nešto kasnije, ali reagirala je nama dobro poznata Ana Brnabić. Plenković govori da je Srbija na rubu građanskog rata. Što bi drugo govorio, toliko su to željeli i toliko su u to uložili. Znaju da njihov strateški cilj da Aleksandar Vučić ne bude na čelu Srbije samo tako mogu ispuniti. I onda je Plenković išao objašnjavati što je pjesnik htio reći, a to da mora naknadno objašnjavati, prečesto mu se događa u zadnje vrijeme, kao da se opravdava za ono što je rekao. Objašnjavao je da je u Srbiji nakon masovnog ubojstva u beogradskoj školi i pada nasrećnice u Novom Sadu stvorena atmosfera u kojoj protesti traju već više od 2 godine, što je stanje koje nije uobičajeno, tako je rekao Plenković. Plenković je rekao da je cilj njegove izjave bio na panelu da se publici koja ne prati sve detalje situacije u Srbiji malo dočara kako sve to zajedno izgleda, posebno zadnjih mjeseci. Nemojte misliti da zagovaram takav scenarij, ja samo hladno opisujem, istaknuo je Plenković. Vjerojatno naš predsjednik vlade ima puno više informacije od onoga što se može znati prateći medije, pa se on, koji je inače oprezan kod takvih stvari, odlučio upravo na međunarodnom panelu izjaviti to o građanskom ratu u Srbiji. Ono što mi znamo, to je da je Srbija u vrlo teškoj političkoj situaciji. Prosvjedi se nastavljaju s jačom žestinom, policija upotrebljava sve rigoroznija sredstva protiv prosvjednika koji traže hitne izbore. Takvo izvanredno stanje u Srbiji svakim danom sve više eskalira i očito je došlo vrijeme da Plenković u stranoj zemlji pred stranim državnicima kaže tako nešto. On je rekao kako samo hladno opisuje stanje, a ja bih rekao kako je mrtvo hladno rekao ono što se izgovara samo na zatvorenim sastancima u najužem timu premijera. Ajmo mu se pridružiti i reći na sljedeći način sve ono što je on rekao. Vrlo je složena situacija u Srbiji i mi ne znamo kako će to završiti. Dok su na Bledu sastajali se prvaci regije, u Pekingu se održava najznačajniji ovogodišnji summit koji će značajno utjecati na svjetska zbivanja. Dramatični su naslovi u medijima. U Kini se kuje novi svjetski poredak, žele svrgnuti zapad, tamo će biti i Srbi. Sve je sažeto u naslovu i mnogi ne čitaju dalje, jer najčešći pristup nas u Hrvatskoj, ili ako baš hoćete nas Hrvata, je da se podrazumijeva, pa ne moramo trošiti vrijeme na detalje, podrazumijeva se da se na takvom susretu predstavnika polovine svijeta na Šangajskoj organizaciji za suradnju u Tianjinu, gdje su se okupili najvažniji euroazijski čelnici, kineski predsjednik Xi Jinping, ruski predsjednik Vladimir Putin, indijski predsjednik Narendra Modi i lideri Irana i Turske, da se tamo kuje novi svjetski poredak, ma što god to značilo. Šangajska organizacija za suradnju osnovana je 2001. godine u Šangaju, a među osnovljačima su bili Kina, Kazahstan, Kirgistan, Rusija, Tadžikistan i Uzbekistan. Organizaciji su se 2017. pridružili Indija i Pakistan, a 2023. Iran. Prošle godine priključila se i Bjelorusija.
Šangajska organizacija okuplja 10 država članica i 16 promatrača ili partnera, što je gotovo polovina svjetskog stanovništva i četvrtina globalnog BDP-a. Unatoč osjetljivim odnosima između nekih članica, snažan odaziv potvrđuje privlačnost kineskog modela multilateralne suradnje u nezapadnom svijetu. Isto tako, podrazumijeva se za nas koji čitamo samo boldirane naslove i ne trebaju nam dodatna obrazloženja, ta tvrdnja koju naslov sugerira žele svrgnuti Zapad. Summit se održava u ozračju trgovinskih sukoba sa SAD-om, rata u Ukrajini i iranskog nuklearnog pitanja, u očitom jačanju kineskog utjecaja kao protuteže zapadnim savezima. I što bi oni tamo drugo dogovarali nego kako preuzeti primat nad Zapadom, a onda se i to naravno nas tiče, mada mi smo samo nekakav sitni kamenčić u potpornom zidu Zapada i nitko nas ništa i ne pita. Zapadu, poglavito SAD-u, najviše smeta što je na summit došao indijski premijer i križaju se zapadni političari i analitičari desnom i lijevom rukom, pogotovo oni američki, čudom se čudeći što je premijer jedne mnogoljudne demokratske zemlje došao na susret s čelnicima totalitarnih režima, kako u nevjerici gledaju na taj susret, otkidanje od utjecaja SAD-a. Taj indijsko-kineski susret održava se prvi put nakon dugih 7 godina netrpeljivosti. Gospodarski interesi, ono što donosi standard i razvoj, čuda čini u savladavanju nesporazuma kad je zajednički interes u pitanju. U politici nema prijatelja, ima samo interesa. Tamo će biti i Srbi, kao da s nekom dozom ljubomore konstatira naslov. Tako je. Jučer je održan bilateralni susret Putina i Vučića. Vidjeli smo to u onom dijelu susreta pred medijima, a kasnije je Vučić dao opširnu izjavu govoreći o tome kako Putin cijeni neutralnost Srbije u rusko-ukrajinskom ratu. Nisu se priključili nikakvim sankcijama Rusiji, a Rusija će Srbiji pomoći u energetskom razvoju, u opskrbi plinom i u tome im je partner i Mađarska. Nije skrivao zadovoljstvo Vučić tim susretom, kao da je i sam bio impresioniran, tako je izgledao. Usput da kažem, Vučić je govorio na ruskom jeziku razgovarajući s Putinom. Eto, dragi gledatelji, danas u doba scrollanja na mobitelu mnogi ne idemo dalje od naslova. U Kini se kuje novi svjetski poredak, žele svrgnuti Zapad, tamo će biti i Srbi. Što će nam dodatno objašnjenja kad si onako sve podrazumijeva? Naravno, to je sasvim krivi pristup, mada bolje išta nego ništa, osim za one koji su potpuno nezainteresirani za to što se događa oko nas. Danas se u Pekingu održava vojna parada u povodu 80. obljetnice završetka Drugog svjetskog rata. To će biti vrhunac demonstracije kineske, diplomatske i vojne snage. Nazočit će joj i sjevernokorejski čelnik Kim Jong-in i tako potvrditi blisko savezništvo Pekinga, Moskve i Pjongjanga. Jedini čelnik države Europske unije koji će nazočiti svečanosti vojnog mimohoda u Pekingu je slovački premijer Robert Fico. On se jučer sastao s Putinom. Odlazak Fica u Peking za vodstvo Europske unije jednaki je šok kao i za Amerikance odlazak indijskog premijera. To je crvena krpa koja govori o jedinstvu Europske unije. Već javni dio njihovog susreta otkrio je sve veće pukotine unutar Zapadnog saveza, odnosno Europske unije. Putin je ponovio svoju tvrdnju da je rat u Ukrajini proizašao iz puča koji je podržao Zapad 2014. godine. Ismijao je NATO kao specijaliste za horror filmove i pohvalio nedavne razgovore s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom. Fico, prkoseći kritikama EU, obećaje da će Slovačka blokirati plan Brisla o prekidu uvoznog ruskog plina do 28. godine.
odbacio ukrajinske ambicije za NATO kao nemoguće i zahtijevao standardizaciju odnosa s Moskvom. Fico će se ovaj tjedan sastati sa Zelenskim i glavna će mu tema razgovora biti ukrajinski napadi na energetsku strukturu kojim se Slovačka opskrbljuje plinom. U ovoj izvan hrvatskoj, ali itekako hrvatskoj temi, toliko za danas. Sa zanimanjem ću pogledati i današnji vojni mimohod u Pekingu uz poziv da zapratite ovaj YouTube kanal. Pozdravljam vas do sutra kad se vidimo s novim videom.